Online prijetnje doživljavam skoro svakodnevno. I profesionalno I lično. Ja se sjećam za vrijeme mog angažmana u 60 minuta gdje sam radila 10 godina kao novinarka. Tu sam dobijala fizičke prijetnje, ucjenjivačke prijetnje, čak je bilo prijetnje da će mi oteti djecu. Komentatori su uglavnom ljudi koji su danas sjeli te osobe koje linčuju preko društvenih mreža. 70% prijetnji se odnose na prijetnje silovanjem, na prijetnje da će me mrak pojesti. Kada su lično meni upućene te prijetnje, nekako lakše podnesem, ali onog momenta kada uključe moju porodicu, moje prijatelje, onda zaista osjećam mučninu. To je strašno. Medijske slobode su zaista na niskom stupnju razine, ali činjenica je to da te prijetnje uglavnom su upućene ženama, jer smatraju da je ženama, da će se žene uplašiti. Smatra se da je lakše napasti ženu zato što je majka, djevojka, kćerka. Ali, znate, kad vam ne mogu naći dlaku jajetu u vašem poslu, onda vam upravo rade to, napadaju vas I neka slobode govora, jer bez te slobode govora nema ni dobrog novinarstva, ali je često zloupotrebljavana. Moj savjet novinarkama, bez obzira odakle su, iz kojeg su medije, moramo da budemo hrabre, da ne šutimo, da ne prešućujemo takve prijetnje, da kažemo glasno dosta.